Dobar večer, dragi gledatelji. Evo nas ponovo u zrcalu ili pred zrcalom. Večeras je s nama gospođa Marija Kojaković, arhitektica, magistrica znanosti i aktualna predsjednica Društva arhitekata Dubrovnika. Tada. Dobar večer, gospođa Marija. Pa evo, u zadnje vrijeme, a ne samo u zadnje vrijeme, već proteklih godina, vrlo često se u javnosti čuju ovakve i onakve vijesti oko prostornog planiranja, upotrebe prostora, zaštite baštine, upravljanja baštinom. Očito da je to jedna permanentna, stalna aktivnost u kojoj ključnu ulogu, jednu od ključnih uloga, jasno uz političare koji su nezamjenjivi, imaju upravo arhitekti. Vi ste već 3 godine predsjednica Društva arhitekata u Dubrovniku. I oni koji prate javne rasprave, javna predstavljanja raznih planova, projekata i tako dalje, mogli su se osvjedočiti da ste vrlo uredno svaki put na tim predstavljanjima, da izlazite sa vrlo konkretnim prijedlozima, primjedbama, prigovorima, pohvalama, zavisno jasno o temi i o planu. Pa bi volio ako možemo večeras našim gledateljima približiti tu problematiku, jer ona uvijek ostane negdje u zoni stručnoj, teško razumljivoj. Pa za početak možda krenu s planovima kojih više i ne znamo koliko ima i koji su stalno na dnevnom redu, bilo županijski, bilo gradski, bilo državni, na državnoj razini, pa onda opet ponovo izmjene i dopune, pa izrade novih. Kako se snaći u svemu tome? Teško. Teško. Planiranje je neophodno. Mi da nije bilo urbanističkog plana iz 13. stoljeća, mi ne bi imali grad kakav imamo. Prema tome, a ako nemamo plana, onda gubimo taj prostor. Odnosno, i vrijeme je jedan vrlo važan faktor u planiranju. Znači, treba i vremenski sve to uskladiti. Planiranje je složena djelatnost i što ste vi rekli da u prostornom planiranju, urbanističkom planiranju su arhitekti kao najvažniji, to nije dobro. Planiranje tako jedno je kompleksno kao što je prostorno, promatra sve vidove života. Znači i stanovništvo, i gospodarstvo, i kulturu, i zdravstvo, promet. Dakle, to je jedna interdisciplinarna djelatnost gdje treba biti uključeno jako puno stručnjaka. Za početi raditi jedan prostorni plan, ja ću ovako objasniti. Da pač. Tako da znamo kako to ide. Za početi jedan prostorni plan raditi, treba prvo imati dobre podloge postojećeg stanja. Nažalost, to smo ustanovili više puta da toga nema. I ljudi pogledaju svoju kuću i vide da nije to to i to se ne bi smjelo dogoditi. Jedno je znači dobre, aktuelne podloge postojećeg stanja. Isto tako treba geodetski biti snimljene određene visine, širine. Teren, da. Teren. Zašto je to važno? Kod nas je to posebno važno. Mi smo brdovi teren, odnosno mi se razlikujemo od ravne Slavonije ili ravnih kotara i imamo vrlo ograničeni prostor. Mi smo stisnuti između granice i mora. I pola toga prostora je praktično nije izgradivo, nije upotrebljivo, nego predstavlja okvir u stvari ove povijesne jezgre, spomenika kulture i svjetske baštine. Bez takvih podloga, tehničkih podloga, zovemo to tehničke poglede, gdje će osim toga biti uključena sva infrastruktura, označeni sadržaj, spomenici kulture, javne ustanove, javni prostori, teško je bilo kojem urbanistu išta početi. Međutim, pravo urbanističko projektiranje uključuje i stručnjake gospodarstva i sociologe i prometne inženjere i geografe, jer jedan prostor je vrlo složena kompozicija prirodna i društvena
A isto tako su jako važne želje stanovnika, odnosno planovi stanovnika. Svaki stanovnik koji živi na jednom prostoru ima svoje planove životne koje želi ostvariti. Dakle, to je osnovno. I naravno da takav jedan složen posao traži i više vremena i sredstva. Međutim, nažalost, nama je poslije ovih zadnjih 20 godina došlo do određenih promjena zakonskih i sad se samo gleda što je građevno područje, što nije građevno područje. S time da i zakoni u stvari ne razlikuju da je Hrvatska jako raznolika geografska zemlja i da one odrednice što vrijede u Zagrebu, Slavoniji, Istri ne može primijeniti kod nas. Recimo, to je pitanje što je suteren, što je podrum. Mi nemamo podruma. Da. Međutim, u zakonu to postoji. Jer to su situacije koje su nužne. E onda druga stvar što je problem, a to je da mi kad idemo kupiti cipele, nećemo kupiti najjeftinije, nego neke kojima možemo barem hodati. Ili koje nam najbolje odgovaraju. Pa i cjenovno, ali i kvalitetom, ali birat ćemo. Međutim, i da su lijepe po mogućnosti. Po mogućnosti, da. Međutim, danas se gleda na... Danas je urbanistička služba ispala uslužna djelatnost. Koliko košta? Što jeftinije? Čak ispod cijene. Onda ne možemo mi očekivati nekakve planove kojima će biti svi zadovoljni. A posebno je važno za svaki plan, naime društvo arhitekata ovo raspravlja o ovim problemima. Ja sam tamo, mislim, od 2005. 2006. stalno sam u nekim tijelima, izvršnom odboru ili prisutna, uvijek upozorava na to da je potrebno razgovarati, saslušati želje stanovnika, napraviti od samoga početka plana razgovore sa ljudima, da u samom programu i ciljevima, jes, idemo raditi ovaj plan zato, zato i zato, da se to zna. Nažalost, mi imamo situaciju da smo stavljeni i građani i stručna javnost pred gotov čin. Evo vam plan. I sad gledajte ga. Da, javne rasprave počnu kad je plan gotov. Skoro pa gotov. Je. Nacrtan već. Kad je gotov. Praktično kad je gotov. I onda se svi nađu u čudu. U stvari, potrebno je vrlo kratko vrijeme savladati jedan veliki, opsežni, stručni materijal. Što je građanima gotovo nemoguće. Zato što se od nekoliko stotina do 700 stranica bude raznog materijala i nacrta, jedno 15-20 karata, koje su raznim bojama i naravno da građani pogađaju što bi to bilo. Teško se mogu snaći. Ne, dvije boje, ali međutim, nedostaje baš za naše uvjete taj visinski odnos. Kako će nešto u tim profilima izgledati? Jer mi nismo ravni i to je jedan veliki manjak. I sada ti građani i stručnjaci u tom kratkom razdoblju traže u stvari bit plana. I kad vi govorite da iznosimo primjedbe i prijedloge i mišljenja, u stvari moramo to jako sažeto reći, a i mi nemamo vremena da kontaktiramo građane. Istina da više puta građani nas zovu i pitaju: vi nemate vremena, točno onoliko koliko ima 10 dana za javnu raspravu, neka stave javnu raspravu za 2-3 dana pa jedva stignete nešto pogledat, onda se napiše detaljno. Međutim, a ono što je mene najviše potresa na tim javnim raspravama, moram reći i sad kad to govorim je teško, a to je da ljudi dođu van sebe uzrujani, plaću na tim raspravama. Sjedi ljudi, plaću, jer kažu: ja sam štedio cijeli život, bio sam na brodu, kupio sam zemljište, napravio sam kuću i sad preko te moje parcele prolazi cesta. To ne mora biti tako. To moramo izbjegavati. Ne smije nam se to događati. I zato je potrebno da se zna od prvog časa kad neki plan se donosi, da se počnu konzultacije. To traži vremena. Mi smo predložili gradskoj upravi u više navrata, ne samo sad kad sam ja, nego i ranije, da to budu stalne konzultacije.
I da se konačno, nemamo mi svu pamet u gradu ovdje, nego se i konzultiraju određeni stručnjaci o tomu svemu. I možemo onda napraviti i bolji plan. Zakon ne zabranjuje da mi angažiramo stručnjake raznih profesija. To zakon ne zabranjuje. Da. Isto tako zakon ne zabranjuje da se razgovara sa stanovništvom, stanovnicima i imaju određene mišljenja stanovnika. Ja se sjećam, još sam bila mala, ne znam koji se to plan radio, da je moj otac gledao plan i pisao svoje primjedbe i prije nego što se uopće plan donio. I da su onda to planeri obrađivali. To je bilo, mislim, za župu. Dakle, ne mora tako biti. Zakon ništa ne zabranjuje, zakon određuje minimum, ali ne zabranjuje da sažetak plana bude i ciljeva bude objavljen u početku rada plana. Da građani mogu tokom rada plana se doći konzultirati. Da se objavljuju točke na kojima plan ide dalje. I što je najvažnije, da se provedbene odredbe plana, koje su praktično podzakonski akti kad se štampaju u službenom glasniku, vi ne možete ih više mijenjati, da one budu date sažeto u prečišćeni tekst kad su izmjene i dopune. A ne da vi trebate gledati predloženu izmjenu, pa tekst od ranijega plana koji se mijenja, recimo primjer, 2005. je donesen urbanistički plan, pa su izmjene, izmjene su 2 izmjene 2007. Pa onda sad morate izmjena koja je napisana tražiti u 2007. što je u tom članku, a možda i u 2005. Tako da je to potpuno nepregledno. Teško je pregledno i nama koji se s time bavimo. I potrebno je jako puno vremena uložiti. Ja moram ovdje javno zahvaliti kolegama arhitektima, ima ih nekih 20-ak, koji se uhvate posla, uzmu svoje slobodno vrijeme i proučavaju te planove. To su i članovi područnog odbora Hrvatske komore arhitekata Dubrovnik i članovi našeg društva arhitekata. I onda se to skuplja. Ja sam u stvari, ja kompiliram sve te primjedbe jer je, mi se čak podijelimo. To je toliko opsežno da se moramo podijeliti. Da smo stambeni dio, javne prostore i tako dalje. I još kolege koji još bolje poznaju te područja, recimo kao na primjer Lopud, onda Lopuđani, kolege s Lopuda, i oni daju, i to sve moramo napraviti u neprimjereno kratkom roku. A da smo imali ovo što smo, mi smo više puta predložili gradskoj upravi, da se imamo te stalne konzultacije i da razgovaramo s ljudima, da se, to je osnovno, razgovor s ljudima, vi imate puno činjenica, začudili bi se na svakom području koliko imate posebnosti svakoga manjeg ili većeg mjesta koje su važno uzeti u obzir u planiranju. Ne možete ih preskočiti. Sad kako stvari stoje, mi imamo plan donesen 2005. kojega smo mijenjali, evo i stalno se nešto u njemu mijenja. Istina, taj prvi nulti plan je bio pripremljen već za donošenje 2001. ali onda zbog političkih razloga nije donesen, jer bili su izbori, pa nedostatkom kvoruma na zadnjoj sjednici vijeća plan, potpuno kompletan plan, nije donesen i onda je nastao jedan praznina do 2005. Znači, grad je bio bez plana, odnosno na onemu starim podlogama. I 2005. je donesen plan i sad se taj plan svako toliko dorađuje, nešto zbog zakonskih obveza, se promijeni zakon, pa onda to treba uskladi sa zakonom, ali utisak je da se uglavnom on mijenja najviše zbog intervencije investitora, ovih ili onih. Zbog pritiska investitora da se u njega nešto unese ili da se u njemu nešto promijeni kako bi se, neću reći, pogodovalo, nego omogućilo da njihove investicije idu. Je li to dobar način tako? Sigurno da nije dobar način, ali planovi su vam vrlo složena materija. Recimo, mi smo nekoliko, radili smo, ja znam od 2005.
I odmah mi smo stalno slali te primjedbe. Međutim, i kad smo 2009. godine, kad je aktualna gradska vlast došla, odmah smo upozorili. Naime, takvi planovi koji se brzo rade su u stvari neprovedivi. I mi smo dali nekakvih, na cijeli generalni urbanistički plan, dali smo, ja sad više ne znam koliko je to bilo, ali na svaku točku smo dali primjedbu, odnosno prijedlog, zato što je 2007. došlo do jednoga, zbog promjene koja je u biti nije zakonita, kao što je potvrdilo Ministarstvo uprave, da je povjerenik nije imao pravo mijenjati županijski plan. Ali kad je ta promjena velika prošla, iza nje su došle masu nekakvih promjena koje su očito bile ciljane na pojedine lokacije. Međutim, kad se takve promjene ide se primijeniti na cijeli grad, onda se događa jedno rušenje strukture samog grada, predimenzionirana gradnja itd. I isto tako mnogo neprovedivih stvari. I mi smo 2009. radili tokom ljeta, dvije radne grupe su radile i dalo se gradskoj upravi samo male izmjene da bi plan mogao biti provediv. Međutim, to se nije se ništa od time dogodilo. A s druge strane, i zakoni se isto tako donose, ne samo planovi. I tako smo pred dvije godine kad se donosio izmjene i dopune plana od zakona o prostornom uređenju i gradnji koji je donesen 2007. Ima jedna isto situacija. 2007. je donesena ove izmjene i dopune. Novi zakon je stupio u 10. mjesecu 2007. na snagu, pa je tu došlo do razmimoilaženja. U taj zakon isto tako je imao puno problema za izdavanje, za provođenje. I kolegica koja je dvije kolegice koje su radile na izdavanjima dozvola su napisale 10 strana malih primjedbi gdje u zakonu treba pomaknuti točku, zarez ili nešto promijeniti da bi bio provediv. I tako je, evo, to su nažalost, kako bi rekla, okruženje u kojima mi živimo. I kad jedan naš građanin hoće nešto raditi, onda je najvažnije da prvo ima sređeno imovinsko pravo, drugo da je da njegov stručnjak, arhitekt, točno zna što je u urbanističkom planu moguće. Ne samo u urbanističkom planu, nego i u zakonu. Jer nije to uvijek sukladno. Evo, to su problemi s kojima se sreću naši građani, a pogotovo kad ti planovi koji su, kako bi rekli, ciljani, koji se ciljane izmjene, a to je bilo taj 2007. oni su donijeli potpuni nesklad u samom planu. Mi smo, sustav je takvi, mi imamo, nećemo se o državnom planu i strategiji razvoja Hrvatske, amo se ovdje držati domaće razine. Imamo županijski plan, tako je, kao plan višeg reda, i ispod toga imamo gradske i općinske planove. I sad, recimo, jedna vrlo jednostavna situacija, komplicirana situacija, koja očito se ne rješava zbog činjenice da se to rješava na dvije razine. Imamo brzu cestu Osvojnik-aerodrom, koju županijski plan predviđa da ide južnim padinama, odnosno padinama Srđa prema gradu. Četverotračna cesta sa tunelima, velikom petljom na Ilinoj glavici, pa onda opet tuneli prema Orsuli, odnosno prema Brgatu i tako dalje. A u isto vrijeme grad se tu u stvari ne pita ništa, nego grad bi trebao provoditi takvu odredbu višega plana. Ne bi li bilo bolje da se takve specifičnosti, odnosno specifične sredine, rješavaju na jednoj razini, a ne da razni izvođači plana za nešto što je gotovo pa lokalno rade imaju različito viđenje rješenja u prostoru? Pa evo, vidite, to se rješava onim što sam već rekla da nedostaje. Koordinacija mišljenja i prijedloga svih sudionika.
I ne može se, mislim, ne može se raditi tako da nije skonzultirani konzervatori. Ja mislim da je čak i prošla gradska uprava je imala primjedbe na taj četiri staze na južnim padinama Srđa koje potpuno devastiraju sliku grada. A nisu praktične uopće, ne samo da devastiraju, ali ne rješavaju promet. To je posebna priča, je to da promet je treba da bude posljedica jednog urbanističkog koncepta grada. I krajnje je vrijeme, to je društvo arhitekata više puta reklo, krajnje je vrijeme da se mijenja taj obrazac urbanistički Dubrovnika. Dakle, ne možemo sve zgurati u povijesnu jezgru. Mi moramo to oteretiti gradsku jezgru od svih sadržaja koje nisu tu potrebni, promet. I sa tim, na osnovu jedne novog koncepta, treba gradsku jezgru, mislim, grad, urbani dio grada, promatrati kao dubrovačku astareju. Jezgru, dubrovačku župu, dubrovačku grad, kao jedna cjelina gdje će se treba imati što više pješačkih zona. Venecija nema nikakvih, mislim, nego samo ima pješačke zone. I veslačke. I veslačke zone. I dakle, treba svaki grad danas, kako se razvija, tako povećava pješačke zone. I ima jednu strategiju razvoja. A ta strategija razvoja ne može biti da se u svaki slobodni prostor umetne nekakva nova zgrada ili novi sadržaj, bez obzira što gradu ili građanima treba. Zato je potrebno to planiranje. I još nešto, mislim, ta recimo, više tih slojeva stručnjaka, građana, treba koordinirati kad je ljudima poznato što se događa, onda se može naći rješenje. Više timski, danas je samo taj timski rad kvalitetan. I ne može se ovo dovesti ni grad, ni u županiju pred gotov čin. Da sad, evo, sad vam je ovo plan, izvolite, pa birajte, ovaj jedan. E, to je ono što posebno arhitekti cijelo vrijeme govore, a to je, mi smo prevrijedan prostor. Jer prostor je javno dobro, bez obzira je li bila to privatna ili društvena ili javni objekt. Odnosno, zato što svaka jedna zgrada, ako nije usklađena u tom prostoru, ona smanjuje kvalitet tog prostora. I zato je svaki prostor, svaka gradnja utječe na taj prostor. I mi ne može se tu gledati izolirano, ništa. E sad je ovo privatna gradnja, pa to može biti bilo kako. Zato su dubrovački arhitekti predložili više puta u zadnjih 10 godina, barem 10 puta, da se svi objekti u Dubrovniku veći na istaknutim pozicijama, a posebno za planska rješenja, daju na natječaj, da imamo par rješenja, pa da se izabere. Ne može, svako rješenje je nekakav kompromis. Morate zadovoljiti puno faktora i sada vidimo koji nam to rješenje daje najviše. I to je jedini put da možemo doći do kvalitete uz ovo sudjelovanje građana, uz preglednost i dostupnost procesa planiranja, što se danas se to kaže transparentnost. Dakle, radi se konačno za građane, sa našim sredstvima. To nije, ne može se to ni nikakvi način odvojiti od onih kojima to treba. Ima još jedan slučaj, bit će zanimljivo čuti vaše mišljenje kao arhitektice i predsjednice Društva arhitekata, a to je sad neslaganje grada i županije oko padina Srđa. Došli smo sad u jednu zbilja nezavidnu situaciju da potencijalni investitor vrlo oštro se obraća našemu izabranome županu na nekom forumu, javnom sastanku, zbog toga što po jednoj razini se tamo može graditi, a po mišljenju županije tamo se ne može graditi. Pa to nam ne bi trebalo biti potrebno da imamo tu suradnju i rad na planovima. Naime, događa se to da
primjedbe i prijedloge konzervatorske službe Zavoda za prostorno planiranje županije, da se oni ne uzimaju uopće obzir. To nije moguće, to nije dobro. Isto kao da imate liječnika nekoliko, pa ne uzete obzir liječnike i nego... Travara. Ma ni travara. Mislim, nekoga koji vam nešto će ovako usput reći. Dakle, padine Srđa su okvir Dubrova spomenika svjetske baštine. Na konferenciji koja je održana u Rijeci 18.4.2012. na dan svjetske baštine, bila je konferencija o tome zaštiti spomenika kulture i njihovog okoliša. Spomenik čini cjelinu sa svojim okolišem. I to je potpuno jasno potvrđeno stav gradova svjetske baštine i UNESCO-a i ICOMOS-a, da je spomenik cjelina sa svojim okružjem. Tako i Dubrovnik cjelina sa svojim okružjem. Činjenica da se sada u izmjenama plana, mislim, to je jednostavno nevjerojatno i nedopustivo, da se plan je bio za 4. mjesec kao konačna verzija, odnosno javna rasprava je bila krajem prošle godine i od te javne rasprave sad je ove jeseni je došao plan koji ima puno, puno promjena, koje bi morali ići ne na skraćenu javnu raspravu od 8 dana. Nego punu javnu raspravu, jer su baš vrlo, vrlo, kako bih rekla, nije na nelijep način maknute odredbe koje štite padine Srđa. I pogled, te vizure. Napravljene su studije zaštita vizura. To je nestalo iz plana. To je nedopustivo. I potpuno je jasno da županija ima dužnost da štiti cijeli prostor. Jer ako se Dubrovačka spomenička cjelina devastira na ovaj ili onaj način, postaje neprivlačna, odnosno na razne načine, svi gubimo. Gubi regija, gubi država. Tako da je, ja ću isto reći jedan primjer, Društvo arhitekata Dubrovnika i Društvo građevnih inženjera Dubrovnika godinama rade na tim prometnim rješenjima i oni su predložili trasu ne južnim padinama, koja će s jakim iskopima potpuno promijeniti sliku. Osim toga, ukida se gradska ulica, jer moramo potpuno priznati da je od Cavtata do Zatona magistrala je gradska ulica na koju izlazi i ljudi, i promet, i lokalni promet. Jest. Prema tome, tim bi se potezom ukinula jedna gradska prometnica. Nema druge nadoknade. Mislim, stvorio bi se jedan veliki problem i zbog toga dat je prijedlog u suradnji sa Industrijskim projektnim zavodom iz Zagreba da se brza cesta vodi od Osojnika iznad Mokošice, pa se aktiviraju još nova područja za stanovanje, za gospodarenje, za poljoprivredu i dolazi se na Brgat i od Brgata župa od dvije, tri varijante, župa izabrala onu koja ide iznad. Najvišu. Da. Najvišu. Konavle su odredili svoju trasu. Tunel iz Plata tamo prema Zvekovici. Da, i dalje do aerodroma, to je Konavle odabrali. Mi smo ostali, još uvijek stojimo na tome, ne uzimajući u obzir, nije dopustivo ne uzimati u obzir mišljenja konzervatora i stručnjaka ostalih. Dakle, mi moramo u našem prostornom planiranju otvoriti tu knjigu, ne držati je sakrivenu. Otvoriti za primjedbe, otvoriti za suradnju građana i stručne javnosti. A posebno stručnih institucija, kao što su konzervatori, kao što su Zavod za prostorno planiranje. Mi smo u ovih nakon rata dogodilo se još nešto vrlo štetno za prostorno planiranje uopće u državi. A to je da smo izgubili urbanističke zavode. Mi smo imali isto jedan veliki zavod za izgrađivanje koji je bio i svoj urbanistički dio. Tako je nestalo i u Zagrebu i svuđe. I nestalo je te
kako bi rekla, toga masu podataka i masu obrazovanih ljudi. Za urbanista se teško obrazovati. Mislim, treba veliko iskustvo. I to nas je, ali mislim da nije zabranjeno i nije da se mi organiziramo na jedan drugi način koji će polučiti kvalitetne rezultate, jer moramo misliti na to. Mi ne možemo dozvoliti da nama grad nema važeći urbanistički plan, tako da se sve ostavljanje praktično gradska povijesna jezgra. Ona treba i tekakav jedan detaljni plan, posebni grad. Takvi planovi, Italija ima puno povijesnih gradova, oni za detaljni plan povijesne jezgre su poznati arhitektonski i urbanistički natječaji. Jer može se regulirati. To su u stvari, radi se o jednoj revitalizaciji, restrukturiranju. Grad se treba stalno, kuću isto morate stalno održavati. I usklađivati s novim tehnologijama, životom. To nažalost nema. A zaštititi ga isto. A mora se voditi računa u najvišim standardima i zaštite i tehnike. Ne bi valjala emisija ako bi prošli bez ključnog i velikog projekta na ovom području, a to je kompleks na Srđu, ne znam više kako bi ga nazvao. Nije golf, nije ovi turistički, nije sportski, a je sve. Tu su se sve institucije složile, važeće hrvatske institucije, osim društva arhitekata koje je bilo, imalo je vrlo kritične i utemeljene primjedbe. Na to uz jasno građanske udruge i nezavisne stručnjake. Pa mislim da se nisu baš svi složili. A nisu svi. Institut za turizam isto nije. Nije niti Institut za povijest umjetnosti, nije niti Udruženje hrvatskih arhitekata, ni Hrvatska komora, ni naši arhitekti, ni puno nezavisnih stručnjaka, zato što je to jedan plan koji nije dobar, mislim kratko rečeno. Dubrovnik ima sad 17.000 turističkih postelja. Ako se obnovi ovo po župi i Cavtatu, odnosno Kupari i Župa, plat, ako se doda još ovi koji se predviđeni u Orašcu, Belveder, Orašac i Rafiti, ima jedna ogromna količina gostiju koja nema praktično rekreacije, odnosno današnji turizam traži programe. Vi morate gostu ne dati sobu i doručak, ručak, nego morate mu dati program boravka. I koliko je taj program boravka dobar, toliko ćete imati gostiju. I nije čudo da mi nemamo nego par, taj se boravak sve više suzuje. Da, na 2-3 dana. Ili na 2-3 sata. Da, ovi kruze. Posjetitelji dnevni. Dnevni posjetitelji. Znači, potrebni su programi. Ali potreban je prostor. Ali to treba i građanima Dubrovnika. I na Srđu je planiran županijskim i prostornim planovima, planirano je sportsko-rekreacijski centar s golf igralištem i turističkim naseljima Bosanka Sjever i Bosanka Jug. Dakle, točno je u nazivu plana odvojeno što je sportsko-rekreacijska zona, što je turistička namjena za turističke postelje. Međutim, tu se dogodilo jedan veliki promašaj za nas, za našu budućnost. Naime, prvo, jedan tako veliki prostor u gradu, je praktično Srđe dio grada, od 350 hektara je dato da planira potencijalni investitor bez ikakvog natječaja za investitora i bez natječaja za rješenje prostora. To ne može dobro imati dobar rezultat. I sad što mi, da ne kažem da je puno, da ja nam neću tumačiti stručno koji su svi, sve su prekršene odredbe i što je sve napravljeno krivo, ali svima je jasno što se događa ako se tih 350 hektara, dakle onaj centar Platoa Srđ, ako se on
amputira iz gradskog tkiva, jer to su potpuno jasno rekli na prvoj raspravi, javnoj raspravi, bilo odmah je gradonačelnik rekao, znate, da ne govorimo, nije ovo sportsko-rekreacijski centar, nego to je stambeno naselje. Znači, turističko naselje, da. Pa nije onda ne čak... Ne mora biti ni... Nije turističko, je se sada zovu ga turističko. Govorim o onom dijelu koji je sportsko-rekreacijski centar bez Bosanke i bez ovih turističkih naselja. Dakle, to se ne može dogoditi. To se ne može promijeniti namjena. Druga stvar, pitalo se izričito da li se može, jer potpuno je onemogućeno ovi poprečni prelazi, staze koje postoje. To je zatvoreno područje u stvari. Ne, rekli su ne, tu se ne može hodati. To je zatvoreno područje. 300 hektara zatvoreno područje. Da, zatvoreno područje. A to je neprihvatljivo za jedan grad koji ima vrlo ograničen prostor, srđe i strateški prostor. Granica je praktično je pogranično područje. I znamo kako je bilo, on je strateški iz više razloga. Strateški je za gospodarstvo, strateški je za potrebe stanovništva i ne možemo to odrezati, amputirati zato što bi neki potencijalni investitor nešto htio. A posebno ne može gradska uprava svoje pravo koje ima izrade plana prenijeti na nekakvog potencijalnog investitora. U prvom planu je bilo spominjano javno-privatno partnerstvo. Da. Znamo kako glasi zakon o tome. Natječaj. Moramo imati neko, znači mora se staviti na natječaj. Kako treba planirati uopće grad, ne samo Srđ. Mi moramo znati što želimo, mi moramo odrediti određene lokacije i onda tražiti za to partnere. Imamo vrlo lijepih lokacija, a ne da nam neko dođe i kaže evo, meni se sviđa, ja bi sad tu nešto radio i onda se sve promijenite planove tako da to... Da imamo, mislim, to nije dugoročno, nije dugoročno ni dobro, ni isplativo. To je jednostavno, ali građani su svjesni toga. Vidite da se dolaze masovno na te rasprave, stavljeni pred gotov čin, gotovo svjesni da ne mogu ništa učiniti. Ima nemogućih situacija za koje nema... Ima jedan interesantan podatak. Koliko plan predviđa bruto razvijene površine građevina? Pa, skoro 300 tisuća hektara. Pa, 300 tisuća kvadrata izgrađene površine. To je za jedan grad. Pa ima, recimo, neprirodnih stvari da se jedna zgrada sa 250, jedna vila sa 250 kvadrata tlocrtne površine u 4 etaže vodi kao zgrada za 4 postelje turističke. 1000 kvadrata. To su neke... A ova megalomanska vremena možda to izgleda i nekome i prihvatljivo. Vidimo što se događa inače. Ma, mislim da to sve nije prihvatljivo nikome, čak ni onemu koji je to planirao. Zašto? Mi imamo jednu krizu koja se samo produljava, jer se ono, ja sad neću tumačiti zašto, ali moramo biti racionalni u tome. Osim toga, naše državne smjernice za golf igrališta kažu 124 hektara igralište sa jedno i pol igralište, i određeni broj vila. Imamo slučaj Barbarige u Istri. Danko Končar, njoj mu je sasvim isplativo raditi na 82 hektara golf igralište i 32 vile. I to mu je isplativo. Prema tome, ovo sve skupa, a to se dogodi kad imate jedno rješenje i jednu mogućnost. Da. Vrijeme nam se pomalo primiče kraju, imamo još 5 minuta. Da ne zaboravimo baštinu još malo i o povijesni grad i nešto o čemu smo se i susretali zadnje vrijeme na tribinama, radnim skupovima. Pitanje upravljanja gradom. Upravljanje gradom kao povijesnim gradom, ne mislim političko upravljanje gradom. Dubrovnik tu, bez obzira koliko je poznat, koliko je prepoznat u svijetu, voljen, hvaljen,
je propustio, odnosno sve političke garniture do sad su propustile organizirati taj vrlo važan mehanizam za korištenje i upravljanje gradom. To je jako, jako veliki nedostatak i velika opasnost za grad i za baštinu. Nedostatak takvog plana, plana upravljanja, management plana, koji se radi za grad povijesne svjetske baštine, je obvezan od 2009. I točno je UNESCO dao način, metodologiju kako treba napraviti tam plan upravljanja. Spličani su tu išli već treću godinu rade na tome i shvatili su, imali su jedan plan koji je bio potpuno, recimo, površ, odnosno nije bio plan, jer govorio je o bojama persijana i tako. Najvažnija stvar u tome planu je ono što mi sad isto nemamo. To je pitanje stanja, postojećeg stanja ne samo građevina, nego i društvenih struktura, stanovništva, želja stanovništva. Zatim, masu stvari koje izgledaju jednostavne, ali nisu uopće jednostavne. Pitanje izjave o univerzalnoj vrijednosti Dubrovnika. To je jedna analiza, jedan stručni posao. Zatim, stanja svih službi gradskih i svih servisa. Stanje same baštine, koje su, kako štititi. Recimo, teško je u 2 minuta to objasniti, ali recimo Venecija je napravila taj plan upravljanja. Znači, za plan upravljanja morate imati sve ono stanje onoga s čime upravljate. Plan upravljanja je samo upravljanje. I u tome su napisali, među ostalim, je bila zaštita i voda. Venecija kad plavi danas ima čistu vodu, nema smrada. Bilo je da treba sagraditi branu koja će zaštititi fizički od strukturu mora, i od valovanja Veneciju. I to je onda to je uzeto za europske fondove, to se financira, to je mega projekt zaštita Venecije. Tako i mi imamo ovdje, možemo, ali moramo prvo stvoriti te podloge. Nije, a i taj plan upravljanja nije nešto ko će napisati dva čovjeka negdje, nego je prethodno treba provesti isto stovo za planove. Da. Interdisciplinarno. Ali uključi stanovništvo, uključiti stanje, napraviti i konzervatore, sve što imamo raspoloživo i pozvati stručnjake UNESCO da nam pomognu u tome. Jer jedan plan koji je defektan ne može proći. I naravno, u slučaju svakog dijela Hrvatske, ali i mislim Dubrovnik je tu prepoznat kao Hrvatska, vlada treba biti pokrovitelj toga. Imamo slučaj da Cetinje to ima. Crnogorci su tu ispred nas. Kotor rade na to, ali vlada treba biti pokrovitelj toga. Jer grad u one 4, mislim razne političke opcije, 4 godine ili 8 godina nije dovoljno. Postoji li ozbiljna opasnost da zbog nečega izgubimo status UNESCO-ovog grada? Postoji. A je li postoji uopće mogućnost da nekima u ovome gradu i nije ni stalo? Do toga jer im je postoji. Dovoljno dobar i ovakav za eksploatirati ga, samo da ne padne. Nažalost, sve je to moguće. Mislim, nije već je, imamo slučaj kad je mimo savjeta UNESCO grad bio stavljen, izgubio je status grada svjetske baštine zbog jednog mosta. A s druge strane imamo Koblenz koji je dobio sa tim planom upravljanja jako puno i koji recimo plan, dokle ide plan upravljanja, da je recimo za strukovne škole određeno što po tom planu upravljanja bude u nastavnom programu, da učenici te škole znaju gdje žive i da mogu jednome posjetiocu reći u dvije riječi gdje su i objasniti. Yes. Gospođa Marija, mi smo puno tega obuhvatili večeras, ali 45 minuta je 45 minuta. Hvala vam na ovome razgovoru. Vjerujem da smo približili određene teme i određene probleme našim slušateljima. A susretat ćemo se još na ovim radnim stolovima i konferencijama i predavanjima.
pa će, vjerujem, biti još u budućnosti prilike da to podijelimo s našim gledateljima. Hvala vam lijepa na sudjelovanju u Zrcalu. Molim lijepo, bilo je ovo prekratko vrijeme, ogromna je temu ste mi dali i prekratko da se to dobro objasni, ali recimo da je nekakav početak. Hvala vam lijepa. Cijenjeni gledatelji, eto, još jedno Zrcalo je za nama. Vidimo se ponovo za 7 dana u sljedeću nedjelju.